pozdraviti prije svega kao generala Hrvatske vojske, kao zapovjednika slavne prve gardijske brigade. Dobro nam došao. Moram primijetiti da si ti prvi dužnosnik koji se odazvao na operaciju koja se, nažalost, nigdje ne spominje. Valjda su zasluge i lovorike određene za nekoga drugog, za neke druge prostore. Bitke koje smo vodili 20 godina da dobijemo bar medalju Zapadne Slavonije jednostavno nisu naišli na razumijevanje. Išli smo izgleda pred rudo, što narod kaže. Ali mi smo ponosni na to što smo napravili. Napravili bi to i sutra da se pokaže isti interes, ista potreba. Ja odgovorno tvrdim, ovdje je završio Domovinski rat. Ovdje su slomljeni zubi velike srpske agresije. Ono 95. godine, ono je bila Hrvatska vojska. Ovo ovdje su bili samo dragovoljci. Bez specijalaca i policije, bez gardista. Sinovi i Podravine i Slavonije, u dogovoru, moram reći da je bio dogovor kod mene u zapovjedništvu u Daruvaru, da ćemo udariti na Stjepanje. Udarili, pobjedili i nikada više četnici nisu zaposjeli u komunikaciju Požega-Pakrac. Na to sam posebno ponosan. Vjerujem da će se neko sjetiti nekada i vrednovati ovu operaciju, jer ona zaista treba ući na male vojne povijesti. Međutim, postavlja se pitanje zašto je toga 26. odmah na večer otpuštena 123. 136. pa tamo pozadnji što sam imao 104. Varaždinska brigada. Zašto se nisu privukle još snage pa da smo nastavili dalje? Nije to bilo prvi puta da nas zaustavi kad imamo najbolje uspjehe, ali to će vjerojatno vojni analitičari pronaći ko su ti bili stratezi koji su nas zaustavljali onda kad smo mogli polučiti velike i bravurozne pobjede. Sjećate se vi koji ste bili, peći su bile vruće, nisu nas očekivali, bježali su kao zečevi glava bez obzira. Dragi prijatelji, ja ću vas pozdraviti u ime čovjeka koga mi je izuzetno žao što nije danas ovdje. I gospođe županice Krišo, ja bili smo kod generala Crnca prije kratkog vremena. On još uvijek bije tešku bitku sa bolešću. Nadam se da će pobijediti, da će nam se Crni iduće godine ili za idućih 10 godina ovdje priključiti. Svima vama blagoslovljen Božić i vašim obiteljima i da vam je sretna i uspješna nova godina. Hvala vam lijepa.